Evo, ovdje mi je bilo drago odazvati se pozivu vanjsko-političkom odboru na čelu s gospodinom Kapedijem i predstavnicima svih saborskih odbora, a vezano uz buduće članstvo Hrvatske u organizaciji za ekonomski suradnju i razvoj. Ovdje sam prezentirao kronološki, dao pregled sve ono što smo do sada učinili i što se očekuje od Hrvatske u narednom razdoblju, od trenutka kada smo dobili pozivnicu za sudjelovanje na Vijeću ministara koje će biti 9. i 10. lipnja u Parizu, gdje je sjedište OECD-a i gdje ćemo dobiti pristupni plan naših pregovora. Mi smo već dobili inicijalni memorandum koji sadrži sve one pravne instrumente, politike i prakse koje trebamo usvojiti, ili su one već usvojene u hrvatsko zakonodavstvo kako bismo još više pridonijeli reformama hrvatskog gospodarstva prije svega, a na dobrobit hrvatskog društva, hrvatskih građana, jer ovdje je prije svega interes članstva u OECD-u poboljšati investicijsku klimu, borbu protiv korupcije u međunarodnim poslovnim transakcijama i na naravno unapređenju korporativnog upravljanja u tvrtkama u državnom vlasništvu i svega zapravo onoga što ide u tim politikama i praksama. Ovdje su instrumenti koje mi ćemo usvojiti kompatibilni sa našim članstvom u Europskoj uniji, a nadolazeće članstvo u šengenski prostor i ulazak, odnosno zapravo ulazak da u eurozonu, samo će još poboljšati naša pristupna očekivanja i dinamiku pristupanja OECD-u, koje nadamo se da će trajati negdje između 2,5 do 3 godine. Svaka država, naravno, kandidatkinja dobiva isto tako mora izvršiti vlastitu procjenu usklađenosti sa odnosnim sa zakonodavstvom vlastite države. Tada slijedi isto tako jedna rigorozna i dubinska ocjena, odnosno evaluacija OECD-a, svih naših usvojenih praksi, političkih instrumenata i politika. I to je ono zapravo na čemu ćemo raditi najduže. Evo, to je ukratko to. Gospodine Radman, kako komentirate izjavu buduće slovenske ministrice vanjskih poslova koja je najavila da će ulazak Hrvatske u Schengen biti vezan uz arbitražni sporazum? Pa to sam već jučer iskomentirao. Ali evo, ja se nadam da je to bilo naravno vezano i u predizbornoj kampanji, u izbornoj kampanji. Sigurno da je stvarnost i drugačija. Blokade zapravo nisu europska praksa, ali dobro, svejedno, ja bih tu volio se susresti i razgovarati sa slovenskom kolegicom i to ćemo ostvariti taj susret nakon što se formira slovenska vlada, to je već negdje su očekivanja oko 3. lipnja. Ja mislim da ćemo, uvjeren sam u tome da ćemo u duhu dobrosusjedskih odnosa nastaviti, znači surađivati intenzivno, dobro. Zapravo je buduća ministrica afirmativno najavila hrvatsko članstvo u šengenskom prostoru, jer šengenski prostor je zaštita zapravo i slovenskih granica, hrvatskih granica, europskih granica i mislim da članstvo Hrvatske u šengenskom prostoru samo pronosi još boljoj sigurnosti europske. Tako da sam siguran da ćemo imati podršku Slovenije kao što smo je imali i do sada. Oni su najavili da će imati drugačiji pristup nego što je imala prethodna vlada. Hoćete da oni to povezuju, bez obzira što vi kažete to nema veze, oni to povezuju. Pričekajmo formiranje vlade, pričekajmo susret, dvoje ministara i naravno dva premijera. Mi smo čestitali pobjednicima na izborima u Sloveniji. 24. travnja, tako da, evo, dajmo malo vremena i prostora da se formira nova slovenska vlada. Kako komentirate izjave finskog ministra vanjskih poslova koji je izjav predsjednika Milanovića ocijenio čudnima, rekao je da im nije jasno zašto bi
Evo, sa finskim ministrom, s kojim se susrećem redovito na vijećima za vanjske poslove, imat ću prigodu susret se na vijeću ministara NATO-a u subotu, odnosno nedjelju u Berlinu, na koji su dakle pozvani i Finska i Švedska, i potvrdit ću stajalište hrvatske vlade o nedvosmislenoj podršci ovim dijelima državama za članstvo u NATO-u, što smo već više puta naglašavali. Ono će pridonijeti jačanju sigurnosti i obrani NATO-a, a upravo u kontekstu ruske agresije na Ukrajinu. Smatrate li da izjave predsjednika Milanovića štete ugledu Hrvatske? Pa možete i sami zaključiti, ako me je jako puno ministara zvalo i pitalo u tom pogledu, je li Hrvatska tu se izdvaja nešto, je li se mijenja neku politiku NATO-a, znači sve im je bilo zapravo čudno. Čak je bilo jedno pitanje od ministra, misli li Hrvatska izići možda iz NATO-a ili ima neku drugu politiku, pa sad možete kroz to sve skupa zaključiti, mislim, kako se ono kolokvijalno kaže, koliko moramo peglati neke stvari, znači popravljati reputacijsku štetu. A što popravljati... je značite u takvim situacijama? Pa zapravo i prema strancima, prema drugim zemljama, jedno je značaj unutarnja politika, a drugo je prema vani i štitite ugled Republike Hrvatske. A onda, naravno, postoji diplomatski riječnik i govor, vi zapravo štitite sve njene sastavnice i sve njene institucije. I umanjujete značaj takvih izjava predsjednika, mislim, umanjujete u smislu, dakle, reinterpretirate ih na drugačiji način. Znači, nije Hrvatska protiv članstva u NATO-u ovih zemalja. Krivi je, znači, krivo je povezivanje, pitanje Bosne i Hercegovine i članstva ovih dviju zemalja. Prema tome, predsjednik tu, po nama, s obzirom na ta naša ta očekivanja, pitanja i našu još dodatnu angažiranost objašnjavanju, je načinio političku štetu. I mi je zapravo sada popravljamo. Mi je popravljamo ustrajnim naglašavanjem koliko je politika otvorenih vrata, koja je dio strategije širenja NATO-a i kojom smo mi isto tako obvezni, jer smo dio NATO saveza, solidarni, podupiremo afirmativni politički izražaj NATO-a, podupiremo naravno jačanje sigurnosti obrane, i upravo ovaj novi strateški koncept koji se ima usvojiti, treba usvojiti sada u skoro vrijeme na samom summitu, bit će rezultat toga. Prema tome, ove dvije zemlje koje smatraju da su ugrožene zbog ruskih prijetnji i smatraju da njihovo članstvo može pridonijeti i snaženju njihove sigurnosti i u zajedničkoj obranu NATO-a, samo treba podržati. Ako se onda osjećaju ugrožene zbog toga i imaju puno pravo za to, ugrožava ih onda i dodatno postupak hrvatskog predsjednika? Pa tu možete i sami procijeniti. Mislim da je bilo u zadnje vrijeme obilato oko toga govora i razgovora. Čujte, mi se bavimo toliko ozbiljnim temama i vraćanje na kolosijek, takozvani krnji kolosijek, molim vas, toliko je posla ispred nas. Evo, pripremamo se za taj sastanak u Berlin, imat ćemo vijeće za vanjske poslove. Puno je toga ispred nas i moramo raditi na tome kako bismo zemlju još, Hrvatsku još snažnije pozicionirali, učinili globalno vidljivijom na međunarodnoj političkoj sceni. I naravno da ovakva situacija i ovakve poruke predsjednika, ono što sam rekao, mi ne želimo da Hrvatska se percipira kao incidentna država, znači unutar NATO saveza. Znači, NATO savez kao i Europska unija na svojim vijećima raspravljaju, ali oni na kraju rasprave izlaze sa jedinstvenim jednim glasom. Hrvatska tu se mora ponašati konstruktivno
u duhu vrijednosti koje je usvojila kroz Europsku uniju, a koje su i kompatibilne sa novo reformiranim NATO-om nakon pada raspada bipolarnog sustava. Kad smo još razgovarali o OECD-u i o Schengenu, koliko to otežava Hrvatskoj onda put te asocijacije, ako mi ucjenjujemo oko NATO-a, onda će neko sutra lako opravdati, evo i vi ste ucjenjivali, pa možemo i mi vas. Pa eto, sami ste odgovorili na to, upravo tako. Dakle, ono što sada hrvatska vlada i predsjednik vlade Andrej Plenković, zapravo svi mi ministri radimo, što popravljamo nanešenu političku štetu u međunarodnoj zajednici. Koliko dakle uopće ima predsjednik Republike stvarne proceduralne mogućnosti stvoriti pravu prepreku? Jer ako će naš veleposlanik postupiti prema nalogu ili naputku smjernicama ministarstva vanjskih poslova, znači li šta njegov potpis na bilo kojoj razini ili nedostatak njegovog potpisa znači da se to može zaustaviti? A znate, to nije nikako sada natjecanje tko može, tko ne može. Ne, to je uobičajena procedura i jučer sam baš jasno objasnio kako ide procedura. No? Dakle, da Ministarstvo vanjskih i europskih poslova je zaduženo, ono daje naputak veleposlaniku i procedura ide dalje. Ono što... A znači li negdje u nekom trenutku nešto predsjednikov potpis, ili neko kaže da je taj potpis mora biti deponiran i da se ne računa da je Hrvatska prihvatila pristupanje Finjske, Švedske, sve dok se taj potpis negdje ne deponira u NATO? Zakon o ratifikaciji potvrđuje Hrvatski sabor obično većinu. Znači, on je najviše zakonodavno tijelo jedne države, Hrvatski sabor u Hrvatskoj, a ono naravno upućuje predsjedniku, on ima znači, rok od 8 dana da, naravno, se tako to da svoj supotpis. On može eventualno imati određene prigovore u pitanju ustavnosti te odluke Hrvatskog sabora, ali mislim da je to... Dakle, on mora popisati. Vjerujte da poduzimamo sve napore, diplomatske i političke, kako bismo pridonili njegovo što skorije oslobađanje. Ima li kakve kada ste saznali za tu situaciju? Jeste li znali za ovu situaciju još 24. travnja? 24. travnja? Da, kada ste saznali za tu situaciju? Sa zarobljenikom? Da. Onog trenutka kad sam saznao. Kad je to bilo? Pa kada su saznali zapravo, kada je ta informacija bila dostupna. Ili iz medija ili nekim drugim putem? Ministar Šarac obilježava samostalnost za rođenje prvog hrvatskog predsjednika. Kako gledate ove dvije odvojene proslave, jedne u Zagrebu, jedne u Vukovaru, jer možda trebalo organizirati nadstranačku jedinstvenu proslavu? Pa vjerojatno je. Dakle, uvijek je, ja nisam bio toliko fokusiran na, ne znam, nekakve odvojene, nego uvijek gledam na to da imamo u vidu činjenicu da je prvi hrvatski predsjednik Hrvatske demokratske zajednice i naravno prvi hrvatski predsjednik utemeljitelj moderne hrvatske države. Budući da je on predsjednik Hrvatske demokratske zajednice, budući da smo mi Hrvatska demokratska zajednica, mi u isto vrijeme i kao stranka, ali i kao nositelji izvršne vlasti organiziramo dostojanstveno obilježavanje stotine obljetnice rođenja. Da, ali ima kakva proslava održava se u Vukovaru, znači gdje su odvojene proslave? Na toj Vukovaru sudjeluje gospodin Djepa. Pa može ih biti, ja ne znam. Ja vam govorim o onom središnjoj proslavi. Netko može organizirati, naravno, bilo gdje hoće. Sudjeluje Hrvatska na neki način u pregovorima sa mađarskom stranom da prihvati embargo na uvoz ruske nafte u nekim tripartitnim razgovorima Brisel, Zagreb, Budimpešta. Događa li se na toj relaciji neka intenzivnija aktivnost? Vidite, pitanje je isto tako usvajanje tog šestog vala, odnosno paketa sankcija, isto je jedan novi pokazatelj osude ruske agresije i potreba povlačenja ruskih snaga s teritorija, suverenog teritorija Ukrajine, ali ovo je svemu, znači ovo je jedno vrlo
osjetljivo isto tako pitanje o kojemu se naravno svi razgovaraju, jer svi smo pogođeni naravno ovom ukrajinskom krizom, ali ono što je najvažnije je zapravo da se taj rat zaustavi i da se agresor povuče. A zapravo sam ciljao na to, jer govorili su o tome u smislu hrvatskih terminala na Kvarneru, da oni budu na neki način osiguranje u Mađarskoj, da lakše prihvati taj embargo. Evo, to bih ostavio kolegi resornom ministru, znate. Samo da se vratim na temu, jeste li išta bliže izvlačenju tog vojnika i Rusije? Vidjeli smo jučer jedan intervju za sigurnost. Dovoljno sam rekao. Pa nisam zapravo rekao ono za sigurnost njegovu i tako dalje. Važno je ovo što sam vam rekao, mislim da je to dovoljno. Dakle, brinemo. Hvala. Hvala.